U Podsljemenu, u gradskom centru Podsljeme i nastavlja se akcija koju provodi Nastavni zavod za javno zdravstvo Andrija Štampar u suradnji sa gradom Zagrebom, gdje idemo u gradski četvrti sa ovim brojnim punktovima za različite zdravstvene usluge, jer je ono što je ideja naša da zdravstvene usluge i zdravstvene ustanove približimo građanima i da ustanove dođu građanima, a ne građanima u zdravstvene ustanove. To bi htjeli izbjeći na način da ovdje imamo brojne programe prevencije. Kad govorimo recimo o tjelovježbi, kad govorimo o prehrani, mogu ljudi ovdje svjetiti tlak, mogu ljudi tako mamografiju i različite zdravstvene preglede i savjete koje ovdje mogu dobiti. Ovo je sad 13. četvrtak gradska u kojoj smo bili i nastavi se i dalje taj program, evo, uveden je gdje prošlo 22. ako se dobro sjećam. Tako da prije 2 godine je krenuo, jako se dobio uvijek reakcije građana gdje god dođemo i ovaj puta je možda malo više stavljen na spolno i reproduktivno zdravlje, budući da je jedan svjetski dan koji je upravo posvećen na toj zdravstvenoj temi, ali isto tako je i mjesec boje protiv Alzheimera. Sada ako ćemo možda i na te teme da malo kažem nešto, da tu isto Zagreb radi nadstandarde koje ne radi ni jedan drugi grad u Hrvatskoj, znači recimo glavni centar za zdravlje mladih u Hanjslovoj, to je pilot projekt Zagreba koji su sada je ministarstvo prepoznalo i zapravo traži i druge velike grade da uvedu slične centre.